Dubravica je stvarno prelijepo mjesto, tu sam rođen, živim, odrastao sam, ali u ovim teškim vremenima pandemije smo zapravo zaboravljeni. Dubravica, prekrasno prigradsko naselje udaljeno tek 30 km od grada Dubrovnika, postalo je lokacijom jednog od najvećih ilegalnih odlagališta otpada u našoj županiji, a koje je teško ne primijetiti prolazeći tom dionicom Jadranske magistrale. Koliko se god radilo na problemu, vidite sami da se ništa zapravo nije poduzelo. Svega nekoliko kilometara od naseljenih mjesta, turističkih destinacija i odmah ispod atraktivnog Vidikovca, stanovnici ovog naselja u nevjerici su da se ovo moglo dopustiti. Da bi stvar bila još apsurdnija, objašnjava nam predsjednik mjesnog odbora Dubravica Pero Stjepović, ovaj ilegalni deponij postoji više od 50 godina. Evo, ja sam star 56 godina, ja zapravo od kad sam, ajmo reći, od 5. i 6. godine uopće upoznao ovaj dio koji se zove Mrčevac, se baca, znači baca, ljudi su prije bacali uginule životinje, to znam. Često se puta dogodi da ovdje vidim jato galebova. Dakle, nisu oni došli na željezo, na bental, na nešto treće. Objašnjavaju kako su već nekoliko puta slali službene dopise nadležnim institucijama, gradu Dubrovniku i komunalnom odjelu. Ali niko nas nije obavijestio da su bili, nismo dobili zapravo povratnu informaciju. Eto, tako da jednostavno ne znam, evo, šta raditi tu, vidite i sami, to je ono, ne znam, da je u Zagrebu, ne bi tako bilo, jedan prelijepi lokalitet ovdje, Vidikovac, sve skupa, a dođu stranci i pogledaju šta vide. Mislim, pitaju se jesmo li mi u Europi, gdje se mi nalazimo zapravo, šta mi radimo ovdje, ko smo mi? Inače, prema Zakonu o održivom gospodarenju otpadom, jedinica lokalne samouprave dužna je uspostaviti sustav evidentiranja lokacija ilegalnih deponija, a komunalni redari dužni su redovito nadzirati područje lokalne samouprave radi utvrđivanja lokacija odbačenog otpada. Lokalna samouprava dužna je i putem komunalnog redarstva ukloniti sav ilegalno odbačeni otpad. A izgleda kako komunalni redari niti ostala tijela grada Dubrovnika nisu posjetili Dubravicu više od 50 godina, koliko ovo ilegalno odlagalište zapravo postoji. Katastrofa. Tu se može pronaći da se spustiti dole, a odigli se do lokomotive praktički. Građani ovog mjesta su ogorčeni, mi jesmo malo mjesto, ali šta napraviti tu? Stjepović objašnjava kako su čak i sami mještani naselja pokušali sanirati ilegalni deponi, međutim stvari su sada već izmakle kontroli. Već desetljećima se kažu ne poduzima ništa. Poručuju kako nije da nije bilo novaca, nego nije bilo volje nadležnih i onih koji su mogli i trebali pomoći. Osim godine kada je gospođa Dubravka Šuica bila gradonačelnica, postavljena je jedna tabla na kojoj je stavila zabrana odlaganja svakakvog otpada, ne znam točno što je pisalo, međutim to je trajalo nekih možda mjesec dana, čak i ona nestala, vjerojatno i ona završila tamo dole. Dok se u predizborno vrijeme popularno na društvenim mrežama hvaliti akcijama sakupljanja otpada, možda aktualna gradska vlast konačno zasuče rukave i iskoristi sunčano vrijeme za akciju čišćenja i sakupljanje političkih poena.